Dobro večer, dobrodošli u Prime Time. Nebitni ste. Za 100 godina više nitko neće ni znati da ste postojali. Bezdan beskonačnosti nije zainteresiran za vaše nervoze. Laku noć. Dobro večer i dobrodošli. Novi Prime Time omogućili su... U prodaji nova slikovnica za najmlađe. Maša u Jasenovcu. Naklada u Lješura. Još jednom dobro večer i dobrodošli u Prime Time na ovaj divni 28. listopad. I za one koji ne znaju zašto je 28. listopad tako divan datum, dopustite da objasnim. 28. listopad je početak velike europske reforme. Mogli bi zapravo reći kraj političkog sukoba oko budućnosti Europe i početak njene preobrazbe. I sve je započelo s jednim optičkim trikom, kako drugačije. Lažno sunce, prasunce ili sun dog na lingvi Angli. Radi se o atmosferskoj pojavi dviju svjetlih mrlja na 22 stupnja s obje strane sunca. I sad da vam ne pričam o heksagonalnim kristalićima leda i objašnjavam što su svjetle mrlje. Smegma. Tako je. Najbolje da sami pogledate lažno sunce. Predivno, zar ne? Tako je 28. listopada 312. godine pomislio i Konstantin, ne još veliki, koji je, predaja kaže, ugledao lažno sunce i doživio ga kao poruku s nebesa. U njegovom znaku pobjedio je Maksencija, postao rimskim carem i preobratio imperiju na kršćanstvo. I sad, Konstantin možda nije znao dovoljno o heksagonalnim kristalima leda, ali na njegovu sreću nisu ni njegovi vojnici. No cijela jedna civilizacija započela je transformaciju koja će trajati do danas. No, zašto je to nama bitno? Zar je neki test iz povijesti sutra? Svaki dan je test iz povijesti. Gdje si stavio ključeve je test iz povijesti. Bitno nam je zato jer smo tu reformu Europe proveli mi. Ne mi Evropljani, ne mi kršćani, nego mi. Mi. Kad vidim taj tupi pogled, dođu mi da vas odmah išamaram kmetovi. Tako da idemo odmah na ploču. Evo, počeo vrlo rano u emisiji, ali vama treba zaštita od udbe, jer ne znate svoju prošlost i od neoliberala koji će vam ukrast vašu budućnost. Tako da, ajmo krenuti. Prva i osnovna stvar, mi smo uvijek bili ovdje, vidite, zato jer nismo mi, dakle, svoj prostora, mi iz Hrvatske, Bosne, Hercegovine, Srbije, nismo mi samo Slaveni, razumijete? Nismo mi samo Slaveni, nego su genetska istraživanja dokazala, dakle, da smo mi i mješavina sa domicilnim nacijama, što više, dakle, da je domicilna stanovništvo vjerojatno ipak većina u odnosu na nas Slavene. Kad kažem na Slavene, specifično mislim na mene, to smo mi ovi mali patuljasti niski, sibirske i sibirske tajge, vidite, dakle, to su ovi kapci, ko ja i Putin, vidite ove kapke spuštene, to vam je, idete po tim tajgama, razumijete, i onda morate imati, dakle, neku zaštitu od sunca, jer ćete oslijepiti, ima takozvano polarno slijepilo. Ali da ja ne dužim o mojim genima, jasno je da kad dođe čovjek u Hrvatsku da ne izgledaju svi ovako, da ima ogromnih divova, ljudi od 3-4 metra, uopće ne znam šta su, košarku igraju, tenis igraju, svi ih znate, jako su poznati i popularni neki od njih, dakle, to definitivno su ljudi koji su ovdje već dugo vremena. I sad, čak i nije bitno, dakle, da su tu geni, stvar je o tome da je to naša zemlja, jel da, evo, himna se zove Lijepa naša, ona pjeva o našim rijekama, o našim morima, o brdima, sigurno ona pjeva o haplotipu. I sad, zašto je to bitno? Zašto? Zato jer tko smo mi tu koji smo tu i ko su ljudi koji su ovdje živjeli tako dugo, već tisućama i tisućama godina, vidio visoki, veliki, razumijete, ogromni neki likovi, obrijani glava i brzi na sječivu, znate, šta su oni radili, dakle, u ta davna vremena? E sad, jel mislite da su rimski carevi bili Rimljani? Da su bili Italci carevi? Nisu, ne. Konstantin naš Kosta je iz Niša. Maksencije pred kog se tuko, a i njegov stari Maksimije koji je bio, dakle, car prije toga, su iz Sremske Mitrovice. Oboje! A oni su se sreli kao pretorijanska straža kod Dioklecijana. Njemu bili caru Dioklecijanu, koji je naš lik iz Solina. Razumijete, počeli su kao zaštitari. Security, Balkan security. Dioklecijan je već krenuo sa reformama i naslijedio je Konstancije klor,
klor, takozvani zeleni. Ovaj. Konstancija je bio iz okolice, isto Niša. Nakon njega došlo galerije, koje galerije je iz Sofije. Razumijete? Dakle, i onda nakon toga još imamo reformatora Konstantina, prvog kršćanskog cara, dolazi i njegov sin Konstantin II. Konstantin II. Rođen u Srijemu. A dinastiju zatvara car Jovan. Car Jovan rođen u Beogradu. I to, stvarno, majke mi samo, Rimljani su ga izgovarali Jovijan, ali ne znaju oni dobro izgovarati ta naša imena. Evo, dakle, car Jovijan iz Beograda. Bitno sa Srbi sa Nemanjićima, hvala. Nismo gotovi, sad kreće naša ekipa. Valentijan iz Vinkovaca. I Valens isto iz Vinkovaca. Pa Gracijan iz Srijema. I sve o svemu manje više tako izgledala prvih 50 godina kršćanska Evropa. Evo, kolika reforma. Ekipa se našla u Solinu, dogovorila akciju. Nisu li donijeli vino, Sremska Mitrovica bodeže. Kako mislite da se osjećali u ostatku carstva? Jel su u Rimu sigurno bili prosvjedi? Neće nama ovi iz Balkana govoriti šta ćemo mi raditi. Dolje Europsko carstvo, Italija Italcima. Ali nije moglo, evo. Kad se mi prihvatimo reforme, sam Jupiter nas ne može zaustaviti. I nije. I evo nas sada 2 milenija kasnije i nekako imam osjećaj da ste zaboravili. Što smo sve u stanju? Kaže, doktor, nije ti zdravo ovo, šnjofat. Evo ti mrkva. Uzim ja mrku. Bez veze. I da vidimo što smo to stvorili, kako nam diše naš podkontinent. Na euroizborima u svibnju nakon Brexita Hrvatskoj će pripasti još jedno mjesto u Europskom parlamentu. No hoće li se karte za tih 12 mjesta ukupno posložiti kao na prošlim, veliko je pitanje. Odlično, još jedno mjesto u Europskom parlamentu za Hrvatsku. Nije ni čudo da stranke i pokreti niču, pogotovo oni anti-EU, kad je to najbolji posao na svijetu. Zamislite, evo netko vam plaća 8000 eura da kritizirate svog šefa. Mislim, većina ljudi to već radi besplatno, ali ovdje si doslovno plaćen da izađeš pred šefa i dereš se. Ništa ti ne vjerujem. Da se mene pita, ovaj posao je tako glup, ukinuo bi ga. Ti si budala, idiot i mrzim te. To će biti 8000 eura. Puno hvala i vidimo se sljedeći mjesec. Evo. Tko to ne bi želio raditi? Ja to želim raditi. Šaljite mene gore. Idemo to onako rimski odraditi. Postaviti konja za senatora. Talijani će to cijeniti. Novi pokreti i stranke niču na sve strane. Živi zid potvrdio je da je na poziv vladajućeg talijanskog desnopopulističkog pokreta 5 zvijezda bio u Strasburu. Ja sam rekao, 5 zvjezdica vodi komičar Bepe. Bilo je ili ja ili Pernar, ali ne znam zašto se nalaze u Strasburu. Pa mogli ste se naći bliže. Što to ima tamo? Možda azdaška kuhinja? Pjeta u vinu? Vol u kupusu? Nakon informacije koju je dobila N1 televizija da je takozvani pokret organizacija u nastajanju pod vodstvom bivšeg Trumpovog stratega koji planira paneuropsku populističku alijansu kontaktirao Živi zid, kažu još nema formalnih veza. Dakle, Živi zid u suradnji s Benonom. Pa kako to? Je li ih Benon planira postaviti na granici sa Meksikom? Ili se nada suradnji s njima? Sam ja osobno bio kontaktiran od ljudi koji mislim da su imali nekakve veze sa gospodinom Benonom i oni su me pitali kao je li moguća nekakva suradnja. Ja sam im rekao, gledajte, mi u Živom zidu smo antiimperialistički pokret. Živi zid je antiimperialistički pokret. Nadam se, Pernar, da nisi iskoristio taj izraz. To je u Americi politički nekorektan izraz, antiimperializam. Ne možeš to reći bogatom američkom starcu. Znaš koliko patnje je bilo potrebno da bi on bio tu gdje je? Tuđe patnje. I nadam se da vas nisu čuli u Moskvi kako se razbacujete s antiimperializmom. Jer za razliku od EU parlamenta, kritika ne ulazi u satnicu. Samo promoviranje krima. No, pometimo prvo pred našim pragom. Ne samo pometimo, nego sumpornom kiselinom prvo zalijemo. Optuženi Ivo Sanader, kriv je, oslobađaju se optužbe. Istoga dana u istoj sudnici ista je sutkinja bivšeg premijera nepravomoćno oslobodila za HEP Dioki i osudila za slučaj Hipo. Obje je presude Ivo Sanader dočekao bez vidljivih emocija. Osuđuje na kaznu zatvora u trajanju od 2 godine i 6 mjeseci. Čača se ne vraća ili se vraća? Nije mi jasno. U kojem smo trenutku u sezoni? Umro jedini svjedok koji je se priznao. Je li ovo sredina? Ili ovo kraj? Drugi optuženik tvrdi da je nevin u pitanju HEP-a,
ali dolazi INA gdje tvrde Sanader kriv. Je li ovo početak druge sezone? Kriv je, ali i nevin. Kao neko Schrödingerovo pravosuđe. Što se događa ako otvorimo kutiju? Pola je to godine manja kazna od prve pravomoćne koju je 2015. godine srušio Ustavni sud. No i nakon ponovljenog suđenja i ovoga je vijeće proglasilo ratnim profiterom koji se kao zamjenik ministra vanjskih poslova 1994. okoristio provizijom dok je s Hypo bankom pregovarao o kreditu za zgrade diplomatskih predstavništava. Sud kaže da je Sanader zaradio na teret ratnog proračuna. Dok se zemlja branila, on je dogovorio kredit u kojem su on i banka zaradili na nama koji smo uplaćivali u obranu. Onda je drugi sud rekao da nije, pa treći opet rekao da je. Što kaže obrana? Tek nakon toga 2010. došlo do uvođenja novog kaznenog djela ratnog profiterstva, a prije tog datuma je nastupila zastara kaznenog gonjenja. Obrana tvrdi da Sanader nije kriminalna, nego samo jako, jako nemoralna osoba. Odlično, evo. Sud to nije impresioniralo. Bitno je navesti za ovu presudu da je ona jako važna zbog buduće sudske prakse, obzirom da pokazuje da uz uvažavanje elemenata dodatnih za kazneno djelo ratnog profiterstva, kao i zbog pitanja zastare, pokazuje da je moguća osuda za kazneno djelo ratnog profiterstva. Tako je, bravo, bravo. Ima u nama još drevnih reformi. Svaka čast, evo uspjeli smo. Svaka čast. Prvi ratni profiter, take two. Nije bilo lagano, ljudi. Nije bilo lagano izabrati od svih tih silnih profitera koga prvog osuditi. Ali nije ni lagano pravosuđu raditi kad nema trodiobe vlasti. Znam da nije na vrijeme, ali sam sretan da smo to ipak napravili. I znam da će mnogi reći kako se radi o farsi, kako kazna ne odgovara djelu i kako će na kraju biti oslobođen od višeg suda. Ali ja vam kažem da se sve ovo isplati, jer takve stvari povijest prati. I zato je bitno da je u pitanju Sanader, netko sa renomeom, da priča potraje, da se pamti još puno generacija. I nema veze ako padne optužba, takve stvari se ne zaboravljaju. Evo, ima puno primjera. Recimo, Scipion Afrički, koji je pobjedio Hanibala, spasio Rim i nije želio dati Savudriju Sloveniji, isto je optužen za vojno profiterstvo. I dok mnogi nisu čuli za Kanu i za poznati pop duo, sigurno će vam ova Scipionova obrana zvučati poznato. On se pozvao na svoj vojni čin. Tako i Sanaderu olakotna okolnost da je pukovnik. Barem on tako kaže. Što se tiče statusa hrvatskog branitelja, on nema status hrvatskog branitelja. A ne komentiram odluku suda i ne znam šta je sud uzeo kao element. Zagubili se papiri? Kome se to nije dogodilo? Da ide kod tete na šalter za potvrdu da je pukovnik u vojsci. I onda te ona šalje na drugi šalter. Pa ti tamo objasni da si u krivoj zgradi, da je tvoja teta na šalteru za pukovnika ostala u tom starom kvartu. Jer ju nisi mijenjao od osnovne škole i tamo imaju tvoje papire. Pa odeš tamo, teta na šalteru kaže da trebaš tetu referenticu. Ali je tvoja teta referentica već otišla doma. Pa dođeš sutra, ali je teta referentica otišla na godišnji odmor. A nitko drugi ne može preuzeti prezimena na S, jer eto, to su specijalizirani ljudi. Ako je netko do R, onda je on do R. Ko zna šta ima nakon R, to je posve drugi faks. I onda nakon tjedan dana godišnjeg odmora dođeš do tete referentice koja mora provjeriti u arhivi, pa dođeš sutra, ali je sutra neradni dan, jer je treći dan državnosti ove godine, pa se spasa vikendom i onda dolazi Sveti Matej, zaštitnik birokrata, a onda se ne smije rajati, inače Sveti Matej pošalje kugu i tatare, tako da negdje za 6 mjeseci napokon, nakon prijetnje bombom, doznaš da su ti izgubili tvoju potvrdu o pukovništvu. E, i sad su tvoja riječ i slika sa Franjom, jedno što imaš. Ali zaista, gdje je to Sanader branio Hrvatsku? Ja sam branio Hrvatsku državu braneći sebe i braneći istinu. Dakle, Sanader je branio Hrvatsku na sudu. I izgubio. Olećan pukovnik. Evo, kao Scipio Africanus. Scipio Balkanus. I to mi je uvijek bilo jadno, kad dobivaju činove ljudi koji su odrađivali civilne uloge u ratu i onda preskoče hijerarhijski ljude koji su riskirali život ili planiraju u vojsci aktivno sudjelovati. Sanader je pukovnik, Canjuga brigadir, Mateša je general bojnik, Jadranka Kosor je isto brigadirka, ona je barem otjerala neke Srbe. Da ne nabrajam cijele legije, divizije i bataljune tajnika, kuhara, čistača i vozača koji imaju više činova od Shakespeareovih drama. Ali kad već imaš čin, pa onda to nosi neke odgovornosti. Kao što je biti prvi ratni profiter u Hrvatskoj. Da nisi imao taj čin, maksimalno bi do gradonačelnika Splita dogurao. I za razliku od ostalih Fimi medija, Planinskih i Diokija, ovo je jednako bitna tema. Baš zato jer si pukovnik. Ne znam samo kojom logikom je to ispalo
olakotna okolnost, ali hrvatski sudovi su puni čudnih ljudi. Sudaca Ustavnog suda koji je srušio presudu za Hipo u neslužbenom razgovoru za N1 kaže da je novo obrazloženje površno, proturječno, protivno pravnoj logici i zdravom razumu. Ustavni sudac kaže da je presuda protivna pravnoj logici i zdravom razumu. Pa kome sada vjerujemo? Jel možemo ustavnim sucima? S druge strane, jedan od članova radne skupine za izradu zakona o nezastarijevanju kaznenih djela iz ratnog profiterstva smatra da je Ustavni sud postupio protuustavno i protuzakonito. Odluka Ustavnog suda iz 2015. godine je, po mom mišljenju, jedna od najlošijih odluka Hrvatskog ustavnog sudovanja. Ustavni sud se ponaša protuustavno, kao medvjed koji ne jede med, ili poskok koji ne poskače, ili vilinski konjic koji... Pa još nam je ostao, eto, barem Vrhovni sud. Kako on gleda na Sanadera i ratno profiterstvo? Neki u pitanje dovode i visinu kazne od 2,5 godine za uzimanje 3,6 milijuna kuna ratnog plijena. Postoji jedan trend u hrvatskom sudstvu da se kazne određuju niže od onih koje su, recimo, srednja vrijednost zapriječenih kazni. Sad, za nekoga je to malo, za nekoga je puno, ja vjerujem da je malo za onoga koji nikad u zatvoru nije bio, onaj koji je možda vidio kako zatvor izgleda iznutra, mislim da bi mu i 2 dana bilo. Pa to je poanta zatvora. Da je on takvo mjesto gdje nitko ne želi ići. I kakva je to logika? Da je 2 dana kazne već puno. Da, puno je za nekog tko odbija platiti kamate na račun za vodu, ali netko tko je zaradio milijune kao ratni profiter s činom pukovnika, to ne bi trebalo biti puno. Kakav je to pukovnik koji ne može 2 dana biti u zatvoru? Sud je dao obrazloženje kako bi Sanaderu trebalo 64 godine da zaradi takav novac od svojih primanja, a kazna nije ni 5% toga. Pa tko od svih ovih silnih ljudi koji napuštaju zemlju u potrazi za poštenim poslom, to ne bi prihvatio? Kakav je to sud kada presude izgledaju kao poziv na pljačku? Kada su jedine velike kazne rezervirane za zle uzgajivače marihuane. A ljudi odlaze u razvijene zemlje gdje takve stvari nisu ni ilegalne, a kamoli da sud na njima trenira strogoću. A milost se trenira na korupciji. I zapravo nije milost, nemamo se lagat, Vrhovni sud je političko tijelo, a Sura Đuro Sesa zna kako je teško ljudima u zatvoru. Nisu naših 3,5 milijarde kuna sanacije Dubrovačke banke toliko bitne koliko jadni ljudi u zatvoru. Oni su isto nakon 2 dana otišli doma, pa znate kako je to? Znaš, kad si sam, pa te ulovi depresija, pa ti dolaze prijatelji ipak stalno. Pa onda posao krene patiti, pa onda ti dobri sudac Sesa dopusti da radiš iz zatvora. I slažem se. Mi još to ne razumijemo. Ne razumijemo kako je moguće da oni koji nas trebaju štititi ili raditi za nas, oni koji prisegnu i vojnu, i državnu, i sudsku zakletvu, da se njihove zločine tretira blaže nego od običnog čovjeka. I ne govorim ovdje samo o zadanom nepoštenju, dok su nam vrhovni suci na partijskom zadatku, nego općenito o samim zakonima. Zar nije ideja da ako si pukovnik i ratni profiter, da je to veći problem nego da si pokrao državu na utaji poreza? Mislim, čak i u doba mira, zar isto ako ja zaradim 100.000 eura čuvajući drogu za mog prijatelja Toma Forda, ili ako ministar namjesti, natječe za proviziju? Nije isto. Ne samo da korupcijsko djelovanje onih na vlasti djeluje automatski sistemsko, jer šalje poruku da je to prihvatljivo ponašanje, nego zaista uništava sve ostale državne institucije. Kako bi se korupcija očuvala, ona više ne služi samo krađi, nego i zataškavanju. I unatoč tome što je sam čin pljačke gotov, njezine posljedice korumpiraju nove ljude i nove ljude i novi stranački i sudački kadrovi sada moraju nastaviti taj odar pravde. I zato nije isto. Nije isto jel se smije pušiti na plaži, restoranu ili u tvornici dinamita. I to ne bi trebalo prepustiti sucima, nego uvesti u zakon. Da se korupcija na državnim funkcijama tretira kao vele izdaja. Kao neprijateljsko djelovanje. Kao špijunski ili teroristički čin. Što god je potrebno da se opiše organizirano djelovanje s ciljem destabilizacije države. Jer svađa se zaista otele kontroli i raspad se osjeti. Evo, preko 20 godina nakon što je Sanader postao pukovnik slash ratni profiter, ovo je sigurnosno stanje u zemlji. Više nije mogla izbjegavati novinare jer je afera SMS preselila na Pantovčak. Franjo Varga bio je u kontaktu i s predsjedničinim savjetnikom Vladom Galićem. Neugodna situacija za Kolindu Grabar-Kitarović. Savjetnik predsjednice za sigurnost
je bio u kontaktu s osobom koja je privedena zbog sumnje da je sudjelovala u uroti da se destabilizira vlada i nekolicina sudskih procesa. To su opasne optužbe. Što kaže predsjednica? Pa gledajte, ja sam razgovarala s gospodinom Galićem, dakle ono što vidimo za sada su samo insinuacije. Gospodin Galić je apsolutno spreman dati bilo kakav iskaz. To su sve samo insinuacije. Što je sljedeća rečenica? On je meni ispričao svoju ulogu, dakle on jest spomenuo da je nekoliko puta bio u kontaktu s gospodinom Vargom, međutim niti blizu u onom omjeru kako se to insinuira u medijima. Samo insinuacije. Mislim, bilo je, ali ne u omjeru u kojem se insinuira. Sad, Kolinda ili ne zna što znači insinuacija ili ne razumije logiku. Kad ja kažem kako je samo insinuacija da je Kolinda upletena u ovaj slučaj, jer mislim da je upletena, ali ne toliko puno. Jer biti malo upleten je u ovom slučaju dovoljno. Nakon predsjednice i Andrej Plenković kaže da je razgovarao sa šefom SOA-e oko posljednjih medijskih natpisa da je Franjo Varga radio i na lažnim dokumentima s ciljem rušenja premijera. Odlično. Predsjednica je možda indirektno sudjelovala u uroti protiv premijera. Sabor gleda prema europskim izborima, isto traže bolje plaćeni posao vani. A sustav nam se raspada od vlastitog milosrđa i rupičastih zakona. A najgore, tek dolazi. Ivica Todorić vraća se kući. Naravno da sam malo razočaran, ali u krajnjoj liniji ja moram ići dalje u fajti. Ja mislim da ovo me neće zaustaviti, ja mislim da ću još jedan put jače krenuti naprijed. Jel? Kaže da je posljednjih godinu dana u Londonu za njega bio poslovni potez. Nova lektira, povratak Ivice Todorića. Evo, malo je otišao. Probao život vani, nije mu se svidjelo. Dobro je to bilo, makar kao poslovno iskustvo, ali sad je spreman vratiti se doma i ući u najveću parnicu koja čeka ovu državu. Veliki tsunami koji će nas ili potopiti ili očistiti ove augine staje. Jer sprema se posljednji obračun, sustav više neće svo zlo moći zataškavati. Ako ne vjerujete meni, vjerujte onda majstorima zataškavanja. Ako vidimo da se ne događa i ne ostvaruje da državna vlast koja je dobila mandat od građana, dakle, ne vodi dovoljno računa, odnosno zanemaruje svoju zadaću. A svjedoci smo, nažalost, procesa koji ponekad kao da sugeriraju da država i državna vlast nisu u službi građana, nego da su građani u službi države, onda se susrećemo s poteškoćama. Kad ti biskupi kažu da nisi u službi građana, to kao da ti Saudijska Arabija kaže da se ne sekiraš. Ili druge. Laku roć.